jedna od najpoznatijih plaža na cijelom Mediteranu, je kanal ljubavi na grčkom otoku Krfu. Možda je do prirodnih ljepota koje su apsolutno neponovljive, a možda i zbog činjenice da na ovom mjestu svi vjeruju u vječnu ljubav. Smještena na sjevernom dijelu otoka Krfa, kod naselja Sidari, plaža Kanal ljubavi ipak će vas prvo puno više osvojiti prefora liticama i neponovljivom bojom Jonskog mora, a onda možda i legendom o ljubavi. Priča ide otprilike tako da par koji prepliva zajedno kanal navodno ostaje zajedno zauvijek. Imaju naravno i verziju za same i nehodate cure poput mene. Mi ćemo navodno do kraja putovanja Grčkom upoznati čovjeka svojih snova. Ipak, kad zanemarite legende o ljubavi, plaža je mjesto u koje se jako lako možete zaljubiti, a zbog prirodnih ljepota je itekako ne trebate propustiti ako ikad istražujete otok Krf. A osim preko dana i plivanja po kanalu, i navečer je poznata po lijepim zalascima sunca. Vrlo blizu same plaže su još luđe, fascinantnije, ali i opasne litice otoka Krfa. Iako će vožnja do njih možda uključivati nešto lošiju cestu, apsolutno su nevjerojatno mjesto gdje će vas njihova veličina i remek dijelo mora i vjetra u kombinaciji sa stijenama kroz stoljeća, kao i njihova neponovljiva boja, jako lako ostaviti bez teksta. A meni osobno je postalo jedno od najluđih i najdražih mjesta gdje sam dizala dron. Nakon sjevernog dijela, istraživanje otoka svakako uključuje i glavni grad istog imena Krf. On je zapravo i najveća luka i mi, a i mnogi drugi stignu trajektom upravo u sam grad Krf. A po pitanju grada, beskrajno lako će vas osvojiti uske i šarmantne ulice, čiji je cijeli stari dio nekako kombinacija grčke, venecijanske, britanske i francuske arhitekture. Uživanje u njihovim crnim maslinama je obavezno, jer vrlo vjerojatno će vam biti najbolje koje ste ikad probali. Dok je pašticada navodno nastala upravo na otoku Krfu. Pa iako niste ljubitelj, nekako se mora probati. Osim starog dijela centra grada, šarenih kućica, svi će vam turistički vodiči preporučiti i gradsku tvrđavu, koju je originalno sagradila Mletačka Republika, a ona danas nekako ispriča jako puno o povijesti cijelog otoka. Osim predivne vožnje i zalaska sunca po otoku Krfu, cijela Grčka je zapravo nekako od samog početka potpuna uživancija za vožnju motorom. Naravno, poželjno je jedino izbjegavati najtopliji dio dana zbog vrućina koje su često baš nesnosne.